Veliki pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Do sada smo posjetili 3 pijace u Tuzli, sada idemo da posjetimo 4., odnosno gradsku pijacu. Pa idemo zajedno da vidimo šta nam ona to pruža. Pijaca je dosta velika i ona je također napravljena ovako u etapama gdje se nalazi nova odjeća, ali također tu imamo i voće i povrće. Prvo ćemo ovako proći kroz ove dijelove gdje se prodaje nova garderoba. I mi smo dosta poranili, tek evo 8 sati, tako da možda neki još nisu izložili robu. Evo ovdje odmah imamo sve što nam treba za kuću, česme. Evo ovdje već ovako pomalo počinju tezge sa povrćem. Viš dosta ljudi nije izašlo. Evo ovdje sve domaći proizvodi. Sve domaće. Evo kao što vidite, nažalost nema mnogo naroda. Domaći paradajz, grah 5 konvertibilnih maraka, luk, masni sir 15, Nažalost, nekad je ovo bila ogromna pijaca, dosta posjećena, ali evo, dosta evo praznih štandova, vjerovatno se ljudima i ne isplati da drže ovdje, plaćaju placarinu. Nažalost, kao što sam već u nekoliko klipova rekao, pijace polako izumiru. Evo domaće grožđe, marka i po. Žalost. Ovo je nekada vrbilo od ljudi, dosta proizvoda. Evo ovdje dakle imate štand je 100% domaće sve. Hoće li kako? Evo malo da probamo promovisat. Žalost ne ovako i ovi trgovci što izađu. Ove Viljamo. Ovo je Santa Marija, ovo je Viljamo. Pošto je Santa Marija? 3 marke i jedna. A je. Pa sam Aha, a i Viljamo. Ovo ja. Može, ja.
Evo, dragi gledalci, svega zaista samo nema mušterija. Mislim, dosta ima ovdje vjerovatno iz uvoza, evo kao što vidite i na tezgama možete prepoznati, ali dosta i domaćih proizvoda ima. Evo, dragi gledalci, kome trebaju ljekovite trave, gradska pijaca u Tuzli, sve možete pronaći. Tu su melemi, pekmezi, mnoge trave. Idemo mi dalje. Evo ovdje igračke. Da sam čerku poveo, ona bi vjerovatno sad tražila ovog velikog Mickey Mousea. Evo sad ću ovako početi samo da vidite o koliko se pijaci radi, samo ovdje što se tiče voća i povrća. Ali eto, kao što vidite, 70% štandova je upražnjeno. Nažalost. Evo patika raznih modela. Štan sa donjim vešom. Nisam gleda. Nije, pa ti meni izgledaš, ne dam se ti nosila. Evo, kao što vidite, nije to ni skupo, 10 maraka majice, 10 donji dijelovi trenerke. Pijaca je ogromna, ali nažalost, evo, posjete slabo, skoro nikako. Neće moći narod na posao ići. Neće moći. Ovo je četvrta, dakle, pijaca u Tuzli, koja evo upo centra i upo grada i trebala bi da najviše bude posjećena, ali nažalost nije. Ne, ovako nepotrebno je da toliko pričam, jer zaista, evo vidite sve. Evo izvoli. Po meni jedna tužna slika
sad, da li je to zbog kupovne moći, općenito nas uzlaka ovdje, ili jednostavno ljudi se odlučuju za druge načine kupovine. Sad ćemo izaći vamo, proći samo ovim dijelom, pošto Ivan zna da bude ljudi koji dođu iz okoline Tuzle, također prodaju svoje proizvode. Ovo je nekada svaka tezga puna bila. Evo, sve vidite, dragi gledalci. Sve štandovi su upražnjeni, nažalost. Nema. Jer je ovaj ovdje dio također bude popunjen nekada sa ljudima koji prodaju domaće proizvode, ali nažalost ništa, mi ćemo obići sam ovako i okolo, proći tam na drugu stranu. Evo ovdje imate i semenaru, da znate. I ovo je sve okolica pijace. Evo, proću vam samo ovaj glavni ulaz direktno iz grada koji ide, odnosno iz centra Korza. Evo, ovo je glavni ulaz na pijacu. Mislim, isti je to đavo, ja sam prošao samo tam s one strane, ali evo. I ovaj od ulaz da snimim. Da ne bi šta proflao. Mi smo ušli odavde. Kada je sezona rasade, ovaj ovdje dio čitav je pun, to znam, i oni zaista imaju posla u tih 2 mjeseca. Evo sada, kao što vidite, i to je prazno. To je to, dragi gledalci, evo, tužna jedna slika, pokazao sam, a ostalo vam još nešto, vjerovatno jesensko bilje. Ovdje također možete kupiti živi kreć kome treba.